Dakle, poruka je misli kao Isus. Kada vas pitam, da li ste ikad razmišljali o svojim mislima? Jeste ikad razmišljali o svojim mislima? Evo, pa što mi to prolazi kroz glavu? Zašto baš na to mislim? Možda, zašto trenutno imam misli straha umjesto misli vjere? I takve stvari. Malo je čudno razmišljati o svojim mislima, ali je korisno. I Biblija nas potiče na to. I gledao sam na internetu razne izreke o našim mislima. Pa evo, da vam pročitam neke. Neko je rekao, mi smo proizvod svojih misli. Ne znam, da li se slažete s tim? Ono što vlada u tvom umu, upravlja tvojim životom. Zvuči istinito, je li tako? Kaže, naše misli nas oblikuju, mi postajemo ono što mislimo. Zato valjda nam Novi Zavjet kaže da mislimo na Krista, je li tako? Jer postajemo ono što mislimo. Netko je rekao, 90% naših problema uzrokovani su našim mislima. Šta kažete na to? Dva čovjeka mogu biti u istoj situaciji, je li tako? Potpuno istoj situaciji. Ali jedan će misliti možda pesimistično i negativno, drugi će misliti pozitivno, treći će misliti biblijski. Znate kako kažu? Jedni kažu, pesimist kaže, moja čaša je na pola prazna, optimist kaže, moja čaša je na pola puna, a psalmist kaže, moja čaša se preljeva. Tako je. I to je onda biblijsko razmišljanje. Moja čaša se preljeva. Ima jedan vic o dva brata. Jedan je, nadam se da nije neprimjeren, ako je, Ivan će izrezati sa snimke. Dva brata mala su bila, jedan pesimist, drugi optimist. Sad dobili su poklone za rođendan. I pesimist dobije električnu željeznicu. I on otvori i kaže, joj, pa ovo treba sve složiti, pa šta ako nestane struje, kak ću se onda igrat, neću se moći igrat ako neće biti struje, i sami problem. A sa ovim optimistom su se htjeli malo našaliti, pa su mu stavili, u poklon su mu stavili konjski izmet. I mali otvori poklon i kaže, wow, dobio sam ponija za rođendan. Dakle, bitno je kako razmišljamo, je li tako? Kaže netko, naš život je onakav kakvim ga oblikuju naše misli. Ono o čemu razmišljamo, to i postajemo, to smo već čuli. Promijeni svoje razmišljanje i promijenit ćeš sebe i svijet oko sebe. Sebe sigurno možemo promijeniti, a donekle možemo utjecati na svijet oko sebe. U Bibliji ima jako puno toga o našim mislima. I ja neću govoriti o svemu tome danas, jer je to užasno opširno, ali je jako korisno da nekad to proučite. Što Biblija sve govori o našim mislima. Evo, ja sam izdvojio samo iz mudrih izreka, znači nekoliko stvari. Poznati redak, mudre izreke 3.5. Vjeruj Bogu svim svojim srcem, ne oslanjaj se na vlastiti razum, što god radiš, misli na njega i on će te voditi pravim putevima. Ovo je super uputa za život. Što god radiš, misli na njega i on će te voditi. Ovo je iz suvremenog prijevoda, pa možda u vašim prijevodima je malo drugačije. Dalje, u izrekama, kaže, misli pravednika su pravedne, a savjeti zlih su prijevarni. Budala misli da je u pravu, a mudar sluša savjete. To često tako bude. Ljudske misli su kao duboke vode, ali pametan čovjek može ih zahvatiti.
I čovjek misli da sve dobro čini, ali Bog prosuđuje kakvi su mu motivi. Bog zna motive našeg srca i hvala Bogu on nas i ispravlja da razmišljamo na pravi način. Drugim riječima, ono što prolazi kroz našu glavu jako je važno. Sadržaj naših misli je bitan jer utječe na naše osjećaje, jel tako? Ako mislimo dobro, dobro ćemo se osjećati, ako mislimo loše, loše ćemo se osjećati. Naši osjećaji jednostavno slijede naše misli. Oni ne mogu drugačije. I utječu na našu volju, a onda i na naše ponašanje i na naše postupanje. Možda ste do sada mislili da ne možete upravljati svojim mislima, da vam se one jednostavno događaju, jel da? Kao, pa jednostavno mi padne na pamet. I to je zaista tako, misli nam padaju na pamet i to ne možemo izbjeći, ali onaj sljedeći korak, šta ćemo mi učiniti sa tom mišlju, je nešto što mi apsolutno možemo učiniti. Duh Sveti daje nam snagu da u stvari ovladamo svojim mislima, da ih zarobimo, kako kaže na jednom mjestu redak, da ih pokorimo i da ih usmjerimo u pravom smjeru. Dakle, svakakve misli nam padaju na pamet, to je naše ljudsko stanje. Netko je rekao u vezi negativnih misli, ne mogu spriječiti da mi ptice lete iznad glave, ali mogu spriječiti da mi se ne ugnjezde na glavi. Jel' tako? To je u našoj domeni, u našoj vlasti. Čitanjem i usvajanjem Božje riječi možemo utjecati na svoje misli i oblikovati svoje misli tako da budu poput Kristovih misli. Apostol Pavao puno je pisao o tome kako trebamo misliti, kako trebamo obnavljati svoj um i razmišljati na novi način u skladu sa novim Kristovim životom koji je u nama. Ima nekih 7 tekstova koji je on pisao, ali ja sam za danas izabrao jedan, a to je iz Filipljana, 2. poglavlje, 5. do 11. redak. Ali prvo, što znamo o crkvi u Filipima? Nisam si uzeo Bibliju, ali dobro, tu imam neke stvari zapisano. O crkvi u Filipima možete naći u dijelima apostolskim, 16. poglavlje. 11. redak do kraja opisuje u stvari kad je Pavao prvi put došao iz Azije u Makedoniju. Sjećate se, imao je viziju od Boga i da ga Makedonac poziva i otišao je u Makedoniju, otišao je u Filipe. I to je bio vrlo veliki, važan grad u ono vrijeme. Piše da ga je osnovao, da je dobio ime po ocu Aleksandra Velikog, Makedonskog, a on je bio izuzetno utjecajna povijesna ličnost. I kad su došli u Filipe, u dijelima 16, ili ako se sjećate, piše da su prvo sreli Lidiju, prodavačicu grimizne odjeće, i onda je ona bila prva koja se obratila. Onda je bila neka robkinja koja je imala nečistog duha s kojim je proricala budućnost i donosila veliku zaradu svojim gospodarima. I ona je, kaže, danima hodala iza Pavla i njegove ekipe i govorila je, ovo su Božji ljudi, oni vam navještaju radosnu vijest. Ali kaže da je Pavlu to dozlogrdilo i da je zapovjedio zlom duhu i da je duh izašao van iz nje. Sad, nastao je problem. Gospodari su izgubili lovu. Tako da su se lokalni moćnici sukobili sa Pavlom i sa Silom, njegovim bratom koji mu je pomagao, bratom u Kristu, i onda su ih bacili u zatvor.
I onda su oni pjevali u zatvoru, pa je došao anđeo, pa su se otvorila vrata, moram brzo zbog vremena proći preko cijele te priče. Uglavnom, tamničar, kad je vidio da se to dogodilo, tamničar se htio ubiti. Pavao je rekao, nemoj, vjeruj u Gospodina Isusa Krista, pa ćeš se spasiti ti i čitav tvoj dom, jel tako? I onda se obratio i krstio u Filipima taj tamničar i čitav njegov dom. I tako je polako rasla crkva u Filipima. Poslije toga, moćnici su htjeli da Pavao ode iz grada, da Pavao sila idu van iz grada, ali onda je Pavao rekao, ne može to tako, mi smo rimski građani, a vi ste nas bacili u zatvor bez ikakvog protokola, bez ikakvog suda. Jer rimski građani su imali propisana svoja prava. Na to su se moćnici jako uplašili, došli su se ispričati Pavlu i Sili i onda su ih zamolili da odu iz grada. I piše da su Pavao i Sila onda ohrabrili još vjernike u Filipima i tek su onda otišli iz grada. Dakle, jako puno zanimljivih događaja kako je tamo nastala crkva. I znamo iz drugih nekih poslanica gdje Pavao spominje Filipljane, da ih je jako volio i da su oni bili jako vjerni i darežljivi u Kristu i da su mu pomagali u službi, znači pomagali su mu za njegova misijska putovanja, tako da imali su jako blizak odnos. A u ovoj poslanici Filipljanima vidi se da su postojali određeni problemi među vjernicima. Na primjer, kad čitate Filipljanima 2:1-4, Pavao im kaže ovako: ako imate ohrabrenje u zajedništvu s Kristom, ako imate utjehu u njegovoj ljubavi, ako imate zajedništvo s duhom, nježnost i suosjećajnost, učinite da moja radost bude potpuna. Imajte istu misao, budite ujedinjeni u ljubavi jedni prema drugima, međusobno se slažite i stremite istom cilju. Ne činite ništa iz sebičnosti, niti iz ponosa, nego u poniznosti smatrajte jedan drugoga boljim od sebe. Neka nitko ne gleda samo vlastitu korist, nego i korist drugih. Dakle, možete vidjeti da je Pavao znao da su se događale određene stvari i da je bilo trzavica među njima i neslaganja, i zato ih on moli da promijene svoj stav. I u biti daće im primjer Isusa Krista prema kojem to trebaju napraviti. Uskoro ćemo do toga. I kaže također na jednom mjestu da moli Evodiju i Sintihu, koje su mu pomagale u propovjedanju evanđelja, da se pomire među sobom i da budu složne. Dakle, sve to nam ukazuje da je bilo određenih trzavica i Pavao piše da to ne bi u crkvi smjelo tako biti, nego da se trebaju slagati, da trebaju se riješiti sebičnosti i ponosa, da trebaju druge smatrati boljima od sebe i gledati korist drugih. I sad, ključni redak, Filipljanima 2:5. Razmišljajte i živite onako kako je razmišljao i živio Isus Krist. Dakle, drugim riječima, misli kao Isus. Razmišljajte i živite onako kako je to radio Isus Krist. I sad nakon toga slijedi takozvana himna o Kristu. Slijedi jedan odlomak koji je napisan skoro u obliku poezije i neki misle da je to možda bila ranokršćanska himna ili ispovijed vjere koju su vjernici koristili u crkvi, a onda je Pavao to ukomponirao u svoju poslanicu.
Međutim, naravno, nema čvrstih dokaza za to. To su ovako neka stručna nagađanja. Možda je jednostavno Pavao po prvi puta ovdje napisao ovaj tekst. A možda ga je preuzeo od nekud ranije, jer jednostavno ne možemo sigurno znati. Ali slušajte sad ovo. Znači, Pavao im kaže, mislite kao Isus i sad slijedi što trebaju misliti. Krist je po svojoj prirodi bio Bog. Bio je jednak Bogu. No nije smatrao da tu jednakost s Bogom mora zadržati, nego se odrekao svega. Uzeo je narav sluge, postao sličan ljudima. Postao je čovjek. Ponizio se i ostao poslušan sve do smrti. I to do smrti na križu. Ovo se zove Kristov silazak ili Kristovo poniženje. Jel vidite kako ide od slave, od Božje slave na nebesima, pa do čovjeka, do sluge ili roba, jer dulos na grčkom može biti sluga ili rob, i do smrti na križu. Kristovo poniženje. Ali sada, kaže Pavao, zato ga je Bog, pardon, treba će mi čaša vode, ako mogu nekog zamoliti. Ima tu? Bravo, već ste mislili. Pavao sad kaže, zato ga je Bog uzdignuo na najviše mjesto i dao mu ime koje je iznad svakog drugog imena, kako bi se sva bića poklonila Isusovom imenu, ona na nebu, na zemlji i pod zemljom, i kako bi svatko priznao na slavu Boga Oca, Isus Krist je Gospodar. Dakle, vidite, kaže im Pavao, mislite kao Isus. Prvo ide poniženje, prvo ide silazak, da bi mogli služiti, jel tako, i Bogu i ljudima. Ali onda ide i Božja nagrada, ide uzvišenje, ide uzlazak. Sam Isus je pokazao da je živio kako ta himna govori o njemu. Dakle, znamo kad je bio na zemlji, da se ponizio i da je služio ljudima. Jel tako? Svima koji su bili u potrebi. Išao je k onim malenima, k najslabijima, najranjivijima. Išao je prema, gubavcima, koji uopće nisu smjeli ići među ljude i među društvo. Znate i sami kako je Isus živio na zemlji. Služio je Bogu i služio je ljudima. Jel tako? Rekao je, ja radim samo ono što mi moj Otac kaže. I Isus je također učio svoje učenike da žive poput njega. Evo što je rekao u Mateju 20:25. To je onaj događaj kad majka od Zebedejevih sinova traži najbolja mjesta u Božjem kraljevstvu, jel tako? Prilazi Isusu i kaže, čuj, jel bi se mogli nekaj dogovoriti? Da za ove moje dečke, ako može, mjesto tebi s lijeva s desna u Božjem kraljevstvu. A Isus kaže, ali ne možete piti čašu koju ću ja piti. A oni naivno kažu, da, možemo. Onda im Isus kaže, ali nije na meni da ja određujem ta mjesta, nego na mom Ocu nebeskom. I kad su to čuli ostali učenici, piše da su se oni naljutili na ovu dvojicu. Dakle, vidite gdje je njihovo srce bilo. I oni su htjeli najbolja mjesta, jel tako? Inače se ne bi naljutili, bilo bi ih baš briga. I kaže ovako, znači Isus je iskoristio tu situaciju da ih nešto pouči. I kaže Matej 20:25, tada ih je Isus pozvao k sebi i rekao, znate da vladari nežidovskih naroda iskazuju svoju moć nad njima, dakle, zlorabe ih i tako dalje, iskorištavaju, eksploatiraju, ako sam dobro rekao, a velikaši vole gospodariti ljudima, jel tako? Jel to dobra konstatacija svijeta u kojem živimo?
No neka tako ne bude među vama. Dakle, crkva mora biti nešto sasvim drugačije. Tko želi postati velik među vama, radije neka vam bude sluga, a tko želi biti prvi među vama, neka vam bude rob. I sad kaže Isus, daje svoj primjer. Upravo kao sin čovječi, koji nije došao da mu što? Nije došao da mu služe, nego da on služi i da preda svoj život kao otkupninu za mnoge. Dakle, sam Isus uči na svom primjeru kako trebamo u crkvi odnositi se jedni prema drugima. I onda Pavao uzima taj primjer i piše Filipljanima da moraju srediti te trzavice koje su među njima i da trebaju imati upravo ovakav stav. Piše da se Krist odrekao svega. Na izvornom novozavjetnom grčkom to je glagol ekenosen ili keno u prezentu. I to doslovno znači, glagol znači isprazniti se. Dakle, ispraznio je sebe. Međutim, to nije potpuno jasnog značenja. Što to točno znači da je Isus ispraznio sebe, jel tako? Tako da se u našim prijevodima to malo drugačije prevodi. U suvremenom prijevodu mi smo preveli odrekao se svega. Šarić kaže poništio je sebe. Jeruzalemska Biblija i Duda Fučak prevode sam sebe oplijeni. Tako. A još uvijek nije baš jasno. Biblija kršćanske sadašnjosti ili Zagrebačka Biblija, popularni prijevod, kaže lišio se jednakosti s Bogom. Varaždinska Biblija kaže samoga sebe obezvrijedi. A gledao sam neki engleski prijevodi koji idu više u tumačenje. Kažu odrekao se svojih božanskih privilegija. Dakle, što bi značilo to da se Isus ispraznio od sebe? Tu je, znači taj pojam se zove kenoza u teologiji, zbog tog grčkog glagola koji se tu koristi. Međutim, od čega se točno Isus ispraznio? Ako se ispraznio od svog božanstva, onda nije bio Bog i čovjek na zemlji. Onda bi to bila hereza. A i znamo da je činio neke stvari kao što je hodanje po vodi, utišavanje oluje i sve drugo što je činio, jel da su pokazivale da ima božanske moći, jel tako, koje djeluju kroz njega. Dakle, ne možemo baš reći da se ispraznio od svog božanstva. Ali bolje pitanje je zbog čega se Isus ispraznio. Jer onda slijedi odgovor u samom tekstu. Što znači da se on ispraznio? Upravo ovo što piše u tekstu. Da je postao čovjekom, da je postao sluga i da je odlučio biti poslušan sve do smrti. To je to njegovo ispražnjenje. To je u stvari kenoza. Znači, kenoza znači da se Kristo odrekao svog božanskog položaja i slave. Zamislite kolika je to bila ljubav prema nama, kad je živio, bio je Bog, živio je u jednom savršenom postojanju, jel tako? Ali piše da se odrekao toga i ponizio se do smrti da bi izvršio Božji plan spasenja. I tu možemo vidjeti koliko je silna Kristova ljubav prema nama. Bog nas zaista voli. I kenoza je svojstvena za Krista. Ali Pavao kaže u ovom tekstu da je to primjer koji i Filipljani trebaju slijediti. A to znači da je onda to i primjer koji mi trebamo slijediti. Zanimljivo je da je Pavao sam slijedio taj primjer.
I to na izuzetan način. Mnogi biblijski učenjaci tvrde da je ova himna glavna misao Pavlovog života. Zašto? Jer kad pogledate Pavlov život, kad pogledate njegove poslanice, nakon što je susreo Krista, onda vidite da je sve bilo podređeno toj misli. Da se ponizi, da služi drugima i da izvrši zadatak koji mu je Krist dao. Dakle, vidimo da je zbilja konstantno u svom životu slijedio Isusov primjer, opisan u ovoj himni. U djelima apostolskim imamo zapisano Pavlova 3 misijska putovanja. I tu vidimo doslovno kako je išao okolo, širio radosnu vijest o Kristu, ali i prolazio mnoge nevolje i patnje. Jel tako? Ponizio se. Dopustio je da mu se događaju takve stvari, da bi mogao izvršiti svoj zadatak. To je išlo do toga da su ga na jednom mjestu kamenovali i ostavili jer su mislili da je mrtav. Ali on se jednostavno digao i išao je dalje služiti. Očito ga je Bog podigao u svojoj sili. Znamo da se Pavao odrekao svog visokog i respektabilnog statusa među Židovima. Jel tako? Sjećate se, Pavao kaže sam za sebe da je bio jedan od prvih među Židova, da je učio pod poznatim učiteljem, da je bio jedan od glavnih učenih farizeja. Znači imao je visok status. I on sam kaže da se dragovoljno odrekao svega toga da bi slijedio Krista. Da bi prihvatio Božju volju za svoj život. Na jednom mjestu Pavao kaže: ne živim više ja, nego što? Krist živi u meni. Jel tako? I to nam pokazuje da je on slijedio kenozu. Jel tako? Ispraznio se od sebe da bi dao mjesta Kristu, da Krist može djelovati. Njegova druga izjava kaže: meni nije stalo do života, nego da dovršim zadatak koji mi je predao Gospodin Isus, da širim radosnu vijest o Božoj milosti. I tu sad vidimo, kao što je pisao u onoj himni, da je i on bio spreman umrijeti ako treba. U stvari na jednom mjestu u djelima on to kaže, kad su ga učenici odgovarali da ne ide u Jeruzalem, jer bi ga tamo Židovi mogli uhvatiti i ubiti. On im je rekao: molim vas, nemojte se plakat, nemojte me moljakat, nemojte mi mekšat srce, jer sam ja spreman umrijet za Gospodina Isusa Krista. Dakle, Pavao je zaista živio po primjeru koji je opisao Filipljanima. I znamo da na mnogim mjestima i u njegovim poslanicama Pavao opisuje svoje nevolje. Iskreno da vam kažem, odnosno da pitam vas, kako razmišljate o svojim nevoljama i trpljenjima? Ja bih htio izbjeći nevolje i trpljenja i probleme. Ja bih htio život bez toga. I zanimljivo je da se danas javljaju u kršćanstvu neke nauke, lažne i krive nauke, koje nude kršćanski život bez trpljenja. Sve je dobro, sve uspijeva, sve napreduje, sve je okej, u svemu ćeš biti blagoslovljen i tako dalje i tako dalje. Ali onda kad čitaš Novi Zavjet i kad čitaš Isusove riječi, onda vidiš da on i nije tako govorio. Kad čitaš Pavlove riječi, onda vidiš da on nije tako govorio. Nego da je prihvaćao i pobjede i nevolje. Jel' tako? Da je prihvaćao i blagoslove i oskodicu. Znate onaj redak
kad Pavao kaže ja mogu sve u Kristu koji mi daje snagu. Jel tako? Poznati redak. Ja mogu sve u Kristu koji mi daje snagu. Pa mislim da je u Filipljanima, nisi siguran. Ali neki si to onda, na primjer, UFC borci tetoviraju. Ja mogu sve u Kristu koji mi daje snagu. Ali kad pogledate ispred tog retka, Pavao kaže ovako: ja mogu obilovati i oskudijevati. Kaže, navikao sam. Mogu biti i u neimaštini, a mogu i obilovati. Mogu sve u Kristu koji mi daje snagu. Tako da uvijek pazite da kad čitate neki redak, da čitate kontekst, da bi dobili ispravno značenje. To je prvo pravilo tumačenja Biblije. Kontekst, kontekst i kontekst. Da, kao što sam rekao, ja bi najrađe izbjegao nevolje i probleme i trpljenja, ali ne mogu. Ne mogu jer jednostavno Isus kaže drugačije, Pavao kaže drugačije, Novi Zavjet kaže drugačije. Ne mogu uzeti škare i izrezati ono što mi se ne sviđa. Jel' tako? Kako bi izgledala moja Biblija kad bi si odabirao samo retke koji se meni sviđaju, koji su meni dobri, koji su meni ugodni. Znam da jednostavno trebamo iz ljubavi prihvatiti sve što je Bog namijenio za nas. Tako da Pavao na mnogim mjestima u poslanicama kad brani svoju apostolsku službu, navodi koliko je pretrpio zbog Krista. A i sam Krist mu je rekao da će morati puno pretrpiti zbog širenja radosne vijesti o njemu. Zato što je to sukob sa ovim svijetom. Jel se sjećate u Rimljanima 10, kad čovjek želi postati kršćanin, što piše, što mora reći, koje priznanje? Kaže, treba srcem vjerovati da ga je Bog uskrisio od mrtvih i ustima treba priznati što? Isus Krist je Gospodar. Tako je. I sad zamislite s takvim jednim priznanjem ići po rimskom carstvu i propovijedati da postoji jedan gospodar svemira, svijeta i čovječanstva i da se zove Isus Krist. A na vlasti je rimski car i na vlasti su lokalni moćnici. Naravno da će doći do sukoba. Doći će do sukoba, jel tako? Božje kraljevstva i kraljevstva ovog svijeta. Mi znamo što će na kraju biti i ko je pobjednik i sve to. Ali živimo u vrijeme sukoba. I ne možemo to izbjeći. Nekad neki učitelji propovijedaju kao da smo već prošli ovo vrijeme i kao da smo već u ono savršeno doba, u eshatonu, u konačnom vremenu. I kao da je sve super i sve sjajno, jel tako? Ali nije. Prolazimo mnoge kušnje i nevolje. Ali opet s druge strane Pavao kaže da možemo u svemu pobjeđivati, jel tako? U svojim kušnjama. Da li možemo živjeti bez trpljenja i nevolja? Ne možemo. Ali riječ nam kaže da možemo pobijediti u svakoj kušnji. Da možemo proći kao pobjednici u svakoj nevolji. Da će Bog biti s nama, da će nam Bog dati rješenje, da će nam Bog dati izlaz i tako dalje. Tako da Pavao piše Korinčanima, u 2. Korinčanima 11.23 ovako o svojoj službi. Naporno sam radio, često sam bio u zatvoru, previše sam batina dobio, puno sam puta bio u smrtnoj opasnosti, 5 puta sam od Židova dobio 39 udaraca bičem. Zanima me kako izgledaju Pavlova leđa. 3 put su me batinom tukli, jednom kamenovali. 3 put sam doživio brodolom i proveo noć i dan u vodi. Stalno sam putovao,
u opasnosti od rijeka, u opasnosti od razbojnika, u opasnosti od vlastitog naroda, znači od Židova, u opasnosti od nežidova, u opasnosti u gradovima, u opasnosti u divljini, moram si malo popiti, glas mi se gubi. Pazite ovo, u opasnosti među lažnom braćom. Pored svega toga još kaže i lažna braća. Naporno sam radio i mučio se. Mnogo puta nisam spavao, bio sam gladan i žedan, bez hrane, na hladnoći i bez dovoljno odjeće. A da ne spominjem druge probleme kao što je svakodnevni pritisak na mene zbog brige za sve crkve. Kad je netko slab i ja osjećam slabost. Kad netko zastrani i ja izgaram od brige. Jel vidite koliko je Pavao živio u biti za druge? Ponizio je sebe da drugima donese blagoslov. Gledao je više na korist drugih nego na vlastitu korist. I onda kaže Filipljanima da trebaju isto tako. Jer netko bi možda rekao, ali to je bio apostol Pavao, jel da? On je imao apostolsku službu, on je poseban slučaj. Ali ne možemo to reći u ovom slučaju, zato jer smo čitali da je rekao Filipljanima, mislite kao Isus i živite kao Isus. Također je pisao Korinčanima, nasljedujte mene kao što ja nasljedujem Krista. Kad spoznamo koliko je velika Kristova ljubav prema nama, a jedan dio možemo spoznati iz ove himne, zbog tog njegovog poniženja, jer se odrekao svog blaženstva na nebu i došao u ovaj naš svijet patnje. Kad spoznamo takvu ljubav prema nama, onda smo spremni, ja mislim, slijediti Krista. Onda smo voljni iz ljubavi odreći se sebe, poniziti se, služiti Bogu i služiti ljudima. I tu je tajna kršćanskog života. I Pavao kaže da trebamo biti takvi jedni prema drugima u zajednici u kojoj jesmo. I ja znam da to možemo jedino zbog Duha Svetog koji je u nama, koji nam daje snagu za nešto takvo, ali to je druga tema. Zašto je ovo toliko važno za današnje kršćanstvo? Zato što ima krivih nauka koji nas uče da mislimo na sebe više nego na druge, da mislimo na svoju korist više nego na korist drugih i tako dalje, a to je apsolutno suprotno od onog što nas uči Božja riječ. Postoje ti duhovi vremena, jel tako, koji bi htjeli ono što rade u svijetu napraviti i u crkvi. Tako da postoje nauke koje se uvlače u kršćanstvo, koje bi htjele da kršćanski život bude ispunjenje svih naših želja, a ne Božjih planova za naš život. Znači tu je problem. Nije problem u tome. Bog kaže da želi ispuniti naše želje, naravno koje su u skladu s njegovom voljom, a ne nešto što bi nam donijelo propasti, probleme. Koji nude da kršćanski život bude bez ikakvih problema i patnji, a totalno zaobilaze ona učenja gdje Krist govori da trpimo zajedno s njim za radosnu vijest. Donose nauke koje bi htjele da izbjegnemo, da ne moramo nositi svoj križ, da ne prolazimo nevolje, da imamo uvijek i samo lagodan život, ali to jednostavno ne može biti. Mislim, s jedne strane ja bi to htio, možda bi i vi htjeli, ali Isus kaže u svijetu ćete imati patnju, jel tako? A u meni ćete imati mir. Ali ima nešto prekrasno u vezi svega ovoga i to ću vam reći za kraj.
a to je da za takav život, kakav je opisao Pavao, kakav preporuča ili zapovjeda Filipljanima, za takav život postoji nagrada. I Biblija otvoreno piše o tome. O Kristu piše, ako se sjećate, čitali smo, zato ga je Bog uzdignuo na najviše mjesto i dao mu ime iznad svakog drugog imena. Zašto? Zbog poniženja, zbog poslušnosti. Jel' tako? Pavao kaže sam da njega osobno čeka nagrada. Evo piše ovako, čitam 2. Timoteju, 4. poglavlje, 8. redak. Pavao kaže, prije toga onaj poznati redak kad kaže da je dovršio svoju trku i bitku i da je sačuvao vjeru, a onda kaže ovako, slušajte ovo, sada me očekuje pobjednički vijenac, nagrada za ispravan život. Gospodin, pravedan sudac, dodijelit će mi taj vijenac u onaj dan, dakle sudnji dan, ne samo meni, nego i svima koji željno čekaju njegov dolazak. Nadam se da kao njegova crkva željno čekamo njegov dolazak. Jer tad će prestati svi naši problemi, sve naše patnje, sve zlo koje se događa u ovom svijetu, on će privest kraju. Tako da, na kraju, misli kao Isus. Živi kako Pavao kaže. I čekate velika nagrada.